Svetkovina svetog Nikole Tavelića proslavljena je u prošli četvrtak u nacionalnom svetištu svetog Nikole Tavelića, šibenskom samostanu svetog Frane. Središnje večernje misno slavlje predvodio je krčki biskup Ivica Petanjak, koncelebrirao je i šibenski biskup Tomislav Rogić. Slavlje je započelo procesijom sa svećevom slikom ulicama Šibenika. Biskup Ivica Petanjak u homiliji vjernicima je približio pročitani evanđelski ulomak u kojem Isus govori svima: hoće li tko za mnom, neka se odreće samog sebe, neka danomice uzima svoj križ i neka ide za mnom. Kako je kazao, to su najzahtjevnije Isusove riječi. Sveti Nikola Tavelić je otišao toliko daleko da nije samo prihvaćao danomice svoj križ, nego ga je tražio. On je još dodatno tražio križ. Tako razumijemo njegovo mučeništvo. Jer ako se vratimo u srednji vijek, ako se vratimo u vrijeme osmanskih osvajanja, u ono vrijeme izabrati biti redovnik, svećenik i misionar, što je to značilo? Dragovoljno tražiti križ. Biti svjestan da svaki dan možeš ostati bez glave. I biti tako. Uz to što je uzeo svoj križ, on je još, rekli bi, dodatno tražio križ. Tražio jer je njegov izbor kao redovnika i svećenika, kao misionara, vodio prema tome da svaki dan moraš položiti svoje svjedočanstvo za Isusa Krista. Sveti Nikola Tavelić bio je misionar, a biti misionar je najveća služba koju netko može u crkvi imati. Misionar je onaj koji je doslovno prihvatio ovo Kristovo današnje evanđelje. Svega se odrekao, napustio i svoju domovinu, poput Abrahama krenuo u nepoznato iz jednog jedinog razloga: da živi za Isusa Krista i da donese toga Isusa Krista onima koji još nisu upoznali radosnu vijest evanđelja. I ako sad taj misionar mora to svoje misionarsko svjedočenje zapečatiti svojom krvlju, to je plafon. Više od toga ne može. Što može biti više od toga? Sve sam ostavio poradi Krista, sve napustio i još sam platio svojim životom. To je vrhunac. Više od toga ne ide. Tada se učenik poistovjetio sa svojim učiteljem. Učenik sa svojim učiteljem Isusom Kristom. To je sveti Nikola Tavelić. Više od toga ne može ići. Na samom kraju misnog slavlja šibenski biskup Tomislav Rogić otvorio je godinu svetog Nikole Tavelića za šibensku biskupiju. Poslije hodočašća, simpozija, devetnica i drugih aktivnosti bit će i u ovoj jubilarnoj godini različitih susretanja i događanja, i ne samo u svetištu nego u diljem šibenske biskupije. A svakako naglasak je upoznati lik našeg sveca, njegovo mučeništvo, njegovo svjedočanstvo vjere. Zapravo njegov hod za Kristom, od upoznavanja Krista do svjedočenja životom i darivanja života za vjeru uskrsnuće. Vjernicima ste preporučili intenzivnu molitvu svetom Nikoli Taveliću. Evo, pripremljen je i molitvenik i molitva Nikolu Taveliću koju smo večeras, dakle u prvom licu, da svatko moli i da se cijela biskupija naša utekne pod moćni zagovor ovog sveca koji je pred 6 stoljeća, ali potekao iz našeg grada, da njegov duh nadahne mnogu vjerničke duše da nasljeduju Krista. Središnji događaj bit će proslava u mjesecu lipnju iduće godine. Na godišnjicu kanonizacije 21. lipnja 2020. godine, zašto se polako počimamo spremati. Svetom Nikoli Taveliću iduće godine u Jeruzalemu bit će podignut spomenik, kazao je fra Tomislav Glavnik.
Da, 14. studenog na blagdan Svetog Nikole, kad se u Šibeniku bude zatvarala jubilejska godina, bit će svečano misno slavlje i blagoslov novog kipa uz samostan Svetog Franje u samom Jeruzalemu, gdje je i živio Sveti Nikola, u samostanu iz kojega je pošao na svoju zadnju propovijed. To je danas predvorje dvorane posljednje večere, tako da će to ne samo za Svetog Nikolu, za katoličku crkvu, a posebno i za naš narod, stvarno biti veliki događaj. Autor kipa je jedan mladi kipar, akademski Vid Vučak, kojemu je evo povjerena ta zadaća i nadamo se uz pomoć Božju da ćemo taj projekt privesti kraju i stvarno Svetom Nikoli podići doličan spomen u Svetom gradu Jeruzalemu. Je li bilo teško izboriti se za tako nešto? Pa iskreno treba reći, bilo je naporno, ali bili smo ustrajni i uporni, baš na sliku Svetog Nikole. I imate potporu kustodije Svete zemlje? Da, tako je, kustodija Svete zemlje i cijela Franjevačka zajednica u Svetoj zemlji dala je svesrdnu podršku, isto tako brojni dobročinitelji u našoj domovini, isto tako u Bosni i Hercegovini podržavaju taj projekt. Evo i mogu i zamoliti preko vašeg medija da svi oni koji žele pomoći, evo, mogu se obratiti ovdje u Šibensko nacionalno svetište Svetog Nikole i ponuditi svoju pomoć. Ovogodišnji blagdan Svetog Nikole Tavelića okupio je brojne vjernike i svećenike. Zadovoljstvo nije krio fra Ivan Bradarić. Bogu hvala, to je sve zasluga našega sveca koji je nekako pritajeno godinama čekao ovaj i ovakve trenutke, ne zbog sebe definitivno, nego baš zbog ovoga naroda kojemu je potrebno ovakvih okupljanja i ovakvih događaja. Šibenski biskup otvorio je godinu Svetog Nikole Tavelića. Vas i vašu subraću čeka dosta posla narednu godinu. Pa nadam se da će to biti dosta posla za sve nas u Šibeniku. Ne bojimo se nikakvih izazova, daj nam Bog zdravlje i sve ćemo mi to lijepo organizirati i pripremiti. Pa ne samo mi, nego evo, vjerujem da će se u to sve uključiti i svi svećenici, redovnici, dakle naše drage šibenske biskupije, svi oni koji, evo, na poziv biskupov žele primiti sliku Svetoga Nikole Tavelića u svoju župu i na taj način, evo, izbliza još jedan put progovoriti o našem prvom hrvatskom kanoniziranom svecu Svetom Nikoli Taveliću. Ali želim reći, evo, to će, kad već koriste tu sintagmu, dakle, bit će puno posla. Neka bude puno posla i za sve naše drage vjernike koji imaju i itekako što učiniti u društvu sa Svetim Nikolom Tavelićem. Biskup je u proglasu i pozvao sve vjernike da dođu u ovu crkvu i da hodočasti. Vi ste otvoreni, kako ste naglasili, svima. Da, naša crkva je uvijek otvorena za sve ljude dobre volje, a osobito ćemo itekako biti pozorni za potrebe naših vjernika u ovoj jubilejskoj godini. I središnja proslava u lipnju, to ćemo isto organizirati onako kako priliči. Pa možda je ovo večeras bila generalna proba za taj jedan događaj, samo evo, tiho se nekako nadamo da će to doista biti jedna velika domovinska proslava, obzirom na to da nam dolaze svi biskupi hrvatski i to će sigurno biti jedan poziv i svim vjernicima, ne samo grada Šibenika i Šibenske biskupije, nego i cijele domovine, a i iz iseljeništva da dođu u Šibenik i da tako zajedno zahvalimo Bogu za dar prvog kanoniziranog sveca. A za ovaj blagdan zahvalit ćete već u iduću nedjelju? U nedjelju ćemo zahvaliti Bogu za pripravu blagdana i za proslavu blagdana, za sve ovo lijepo što smo danas, evo, proslavili. A evo, nažalost, uz blagdan Svetoga Nikole Tavelića nekako je uvijek se nasloni i taj jedan žalosni povijesni trenutak nedavne naše prošlosti, a to je žrtva Vukovara koju spominjemo uvijek 18. studenaka, ne samo Vukovara nego i Škabrnje. Te ćemo sve to nekako u duhovnom i domoljubnom ozračju obilježiti u nedjelju Bogu zahvalom za dar sveca, a eto i molitvom za našu domovinu, a onda nakon toga jednim lijepim prigodnim koncertom uz nastup pivača Svetoga Jakova, glazbenog sastava Novo Svitanje i sestara Ramljak iz Međugorja.